kada smo ulazili u izbore za parlament i u samom tijeku tih i kampanje, pa na kraju krajeva i izbora, gospodin Bartulica je prvi govorio predsjedniku Penavi, šta god da bude, da on ne želi više biti i neće biti dio oporbe u Hrvatskoj. Tako da mi je ovo malo neshvatljivo, podanički, sluganski. Ja bih prije postavio pitanje gospodinu Bartulici, gdje je cijelo ovo vrijeme nakon europskih izbora, jer nijednom se nije niti javio predsjedniku, niti meni kao glavnom tajniku, niti je bio na sjednici predsjedništva. Tako da mislim da Domovinski pokret, s obzirom na parlamentarnu većinu i na ministre u hrvatskoj vladi, puno više doprinosi kroz određene programe, određene potpore, kroz Ministarstvo gospodarstva, poljoprivredu. Ministar Šipić radi na ustrojstvu demografije i demografskih mjera. Mislim da je ovo populistički govoriti u samoj završnici unutar stranačkih izbora u Domovinskom pokretu, da je neko se postavio ponižen ili sluganski. Evo, ja bih volio vidjeti to primjerom, gdje smo mi to sluganski se postavili prema HDZ-u.